Energija ovog tranzita donosi želju za novim iskustvom, dijeljenjem i promjenom. Pozdrav! Jeste li spremni za putovanje kako biste otkrili sebe? Jeste li gladni za nekom novom životnom promjenom? Upravo energija ovoga tranzita donosi nam tu želju za novim iskustvom i dijeljenjem. To su vrata 35 koja se nalaze u našem grlnom centru i nose tu energiju promjena. Stoga, možemo očekivati u ovome tranzitu da će nas omesti želja da uskočimo u nešto novo, u neko posve novo iskustvo. Također se možemo naći u razmišljanju o promjeni posla, o promjeni automobila, o promjeni mjesta gdje živimo, o promjeni kruga prijatelja, pa čak i promjeni partnera. I vjerojatno ćete osjetiti u ovome tranzitu neke trenutke dosade i praznine kada pomislimo da se moramo nastaviti vrtiti u istom svome ciklusu u kojem se vrtimo do sada. I to, sve to može biti popraćeno onim osjećajem zarobljenosti. Možda čak postoji onaj emocionalni poriv da u ovome tranzitu krivite druge, zato što je ovo energija vrata 35 koja se spaja sa našim emocijama. Ovo je jaka emotivna priroda u nama. Pa ćemo imati tendenciju da krivimo druge jer mi osjećamo nedostatak uzbuđenja u našem životu. Samo zapamtite da je ovo samo tranzit. I u tranzitu ovome bitno je pratiti svoju i uvijek se vraćati u svoju strategiju i autoritet. Za generatore je to da odgovaramo na kreaciju života, ne idemo ništa inicirati. Za projektore to je da pričekamo ispravnu pozivnicu koja dolazi na temelju prepoznavanja onoga što je fiksno u nama i poziva na temelju naših talenata. Za manifestatore to je informiranje prije nego krenemo u bilo kakvu akciju. I za reflektore to je pričekamo da prođe cijeli lunarni ciklus. Jer posljedično, ako ćemo krenuti upravo suprotno od onoga za što smo kreirani po svome dizajnu, generatori uvijek doživljavaju razočaranje i uvijek doživljavaju to, tu frustraciju, a manifestatorski generatori uz frustraciju još i ljutnju. Projektori doživljavaju tu ogorčenost na sve oko sebe, manifestatori doživljavaju jaku ljutnju, a reflektori veliko razočaranje. Stoga imajte na umu da svako očekivanje, a ovo je tendencija, ovo je ta suptilna energija tranzita, jako je vezana za očekivanje. I samo imajte na umu da upravo to očekivanje može biti preteča razočaranja. A ono što je novo također može biti življe uvijek u vašoj mašti nego što je zaista u stvarnosti. I otkrivanje sebe nikad nije lagan put, niti lak postupak. Ono nosi kako boli, tako nosi i radosti. I izvanredna snaga i ljepota napretka, dakle, upravo to podizanje svijesti na planeti, jest što nemamo uopće u sebi predodžbu o tome kakva su iskustva ovdje da nas nauče. Već je naš zadatak da se pustimo i budemo svjedoci. To je naš zadatak i ono čemu svjedočite je kakav osjećaj je biti jedinstveno vi, takvima kakvi vi jeste. I kada ne osjetimo i nećemo osjetiti što to znači biti jedinstveno mi, ako unaprijed imamo već zamišljene nekakve ideje i ako unaprijed mislimo što nam to određeno iskustvo treba donijeti. Odavde mislimo što nam određeno iskustvo baš za nas treba donijeti. To zaista, takav način promišljanja može ograničiti naše iskustvo i ograničava nas. I to neće biti jedinstveno za nas i nećemo zapravo moći vidjeti ono za što smo mi ovdje. Napredak ne može postojati u vakumu i rast i evolucija na Zemlji zapravo i ovise o interakciji s drugima. Jer život je zaista taj kontinuirani ciklus iskustava, uvijek sa svojim počecima, sredinama i svojim krajevima. Stoga na nekakvim najnižim vibracijama ova vrata 35 nose tu glad
za promjenom, to je ta opsjednutost da upotpunim samoga sebe na nekakvoj višoj vibraciji. Ova energija nosi tu avanturu, dakle živim otvorenog uma bezuvjetno, do nekakve najviše vibracije, a to je bezgraničnost, ne postoje granice u mojim iskustvima. I upravo za vas koji imate suprotnu energiju od vrata 35, to su vrata 36 koja se nalaze u našem solarnom pleksusu, vi ćete ovim tranzitom imati tu cjelovitu energiju, a to je ta energija prolaznosti, jer svako iskustvo prolazi. I ova energija nosi tu tendenciju da pod svaku cijenu želi postići određeno emotivno iskustvo, jer je vezana uz emocije. I tek protekom vremena, nakon svih tih iskustava, osobe izvlače mudrost iz svega u smislu što je dano iskustvo vrijednosno iskazano donijelo za njih. I kreativna priroda ove energije nije osobna, već kolektivna. Stoga je zadatak ovih ljudi koji imaju ovu energiju zaista da sva ta svoja iskustva kroz koje prolaze u životu dijele to na van, sa svima nama. I kako ova energija vezana za taj iskustveni način doživljavanja svega, ona istovremeno traži naginje tome i čini stvari koje nikad do sada nije činila. I ništa od tih iskustava nije moguće ukoliko oni ne uključuju i druge. Stoga se kaže za ovu energiju prolaznosti da su ovi ljudi čisti istraživači. U ovome tranzitu uzemljuje nas energija koja dolazi iz našeg sakralnog centra. To je energija koja je vezana za naše fiksne rituale, naše fiksne paterne, naš fiksni način promišljanja. To su vrata 5. Vrata 5 se kaže za ove ljude da žive zapravo u svom osobnom tajmingu. Imaju te svoje fiksne načine promišljanja i fiksne načine ponašanja. I ovi ljudi točno imaju taj osjećaj u sebi što je zaista dobro za njih u danom trenutku. I vrlo su utjecani prema drugima i kaže se zapravo da oni dovode druge do njihovog osobnog ritma, obilja i zdravlja. Stoga na nekakvim najnižim vibracijama ova vrata 5 nose to nestrpljenje. U smislu pesimistična sam u vezi svega što se događa u mome životu. Viša vibracija je to strpljenje, a najviša vibracija, najviša mudrost je ta bezvremenost. Stoga, kada u ovome tranzitu sada spojimo tu energiju promjena s jedne strane i tu energiju fiksnih paterna, fiksnog načina promišljanja, tranzit će vam poručiti. Izgradite svoje temelje kultivirajući sve jedinstvene osobine koje vam je život dao. I tada možete prihvatiti čudesne stvari koje život donosi kako bi nahranio upravo tu vašu jedinstvenost. Uživajte u tranzitu i vidimo se uskoro. Pozdrav!